Hvala lijepa uvaženi potpredsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Brkić, uvaženi gospodine ministre. Ja ću biti kratak, imam pola će dr. Mrsić koji će vam sigurno reći puno stvari, a ja ću vas podsjetiti na neke vaše govore, odnosno na neke vaše izjave od prije nekoliko mjeseci ili čak i kraće. 15.8. kako se dobro sjećam, ste izjavili u jednom intervjuu da ste vi seljak iz Imotskog. A danas ste rekli da niste političar. A sad ću vam ja demantirati u nekoliko minuta jednu i drugu tvrdnju. Vi ste bili seljak iz Imotskog, gospodine Kujundžić, ali više niste. Niste zato jer ste živjeli u vrijeme sustava kojim se danas tako rugate, koji vam je omogućio da kao seljak bez ikakve šanse u nekakvom demokratskom, pod navodnicima, zapadnom svijetu, bez jedne kune, odnosno tada dinara plaćene školarine, završite fakultet, završite specijalizaciju i postanete ono što ste u biti htjeli postati i što i danas želite silno postati, a to je građanin, a ne seljak. Jer da ste vi seljak, ne biste bili u HDZ-u, bili biste u HSS-u. Ali niste, zato jer niste seljak, jer ste u međuvremenu postali političar. Postali ste političar koji ima silnu ambiciju biti najprije predsjednik HDZ-a, pa onda izgubi. Pa onda osnuje svoju stranku, ali mora biti predsjednik, pa stranka izgubi jedne i druge izbore katastrofalno. Pa onda mora biti ministar, nije dovoljno da bude obični saborski zastupnik ili nešto, mora biti faca, mora biti ministar. I sami ste rekli da vas to ne zanima, ali vas itekako zanima. Rekli ste da nemate PR službu, ali tako imate dobru PR službu, jer vi patite od funkcije. Ja sam uvjeren da želite biti vitez, baš kao vaš kolega Reiner. To je vama krajnji cilj. Funkcija, nema više grofova, da ima grofova, vi biste vjerojatno danas htjeli biti grof. Ovako, vitez Kujundžić, to lijepo zvuči i to je ono što vi želite. Problem je, a tu bi gospodin Ćelić, vaš kolega kao psihijatar, ili gospodin Petrov kojeg danas nema, trebali dati dijagnozu kakva je to vrsta kompleksa kad netko ne želi biti ono što jest po rođenju, nego želi biti, eto, vitez, ni manje ni više nego vitez. I onda maltretira sve nas tu skupa kako on nije političar, obrazlaže situaciju u hrvatskom zdravstvu, a svi mi koji smo imalo stariji, koji se sjećamo tog, pod navodnicima, nakaradnog sustava, jako se dobro sjećamo da je taj sustav bio uz sve probleme, uz sve nedostatke, uz sve poteškoće, uz svo kaskanje u određenim segmentima za zapadnim zemljama što se tiče zdravstvene zaštite, poglavito lokalne zdravstvene zaštite, praktički u samom svjetskom vrhu. Ja imam neke obitelji u Americi koji su tamo negdje početkom 80-ih došli nama u posjet nakon 50 godina pa su se čudili kako mi tu ne plaćamo doktora. Naime, u Americi, kako su oni objašnjavali, se svaki odlazak doktoru kad otvorite vrata plaća $20, mi smo se tome smijali, kako je to moguće, kod nas toga naravno nije bilo. E vidite, ta ista Amerika koju vi kao budući vitez, pretendenta viteza gledate kao potpuni ideal, ta Amerika ima zdravstveni sustav koji 20 milijuna ljudi ostavlja praktički da umru ako nemaju novaca. To je ono što vi kao ministar, vitez Kujundžić, želite Hrvatskoj. To nije hrvatski interes. To nije nešto što hrvatski građani žele, a to je ono što vi želite. Privatizirati zdravstvo do kraja, da stvorite način, da stvorite uvjete, da oni koji imaju novca biraju hoće se liječiti u privatnim klinikama u Zagrebu ili u Beču, Gracu kao vitez Reiner, ili ne znam, bilo gdje, a oni koji nemaju novaca, a to je velika većina hrvatskih građana, da umru od najobičnijih bolesti. To je put kojim vi vodite hrvatsko zdravstvo.